O ovoj, ali i ostalim postizbornim temama razgovaramo i sa mojim prvim današnjim gostom. To je profesor Višeslav Rao sa Fakulteta političkih znanosti u Zagrebu. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Podsjetili smo gledatelje na ovu jutrošnju izjavu predsjednika Republike. Čuli ste i reakciju iz HDZ-a. Izbjegao je gospodin Kapulica detaljnije govoriti o dijagnozi eventualno zbog koje premijer Plenković svojedobno nije išao u vojsku. Međutim, kako u cjelini doživljavate to njihovo javno prepucavanje? Mislim, problem javnog prepucavanja predsjednika i premijera jest da s jedne strane, u svim tim prepucavanjima otvorene su i neke teme koje nisu potpuno nevažne, koje se tiču vjerodostojnosti, koje se tiču je li netko u nekom danom trenutku bio vjerodostojan, je li bio privilegiran recimo u ovom ili onom političkom sustavu, je li ova ili ona vlada činila to ili to, to je jedna dimenzija. Međutim, istovremeno ti sukobi zapravo nas odmiču od onih tema gdje te dvije institucije, dakle ne dvije osobe, nego dvije institucije, vlada i predsjednik, odnosno ured predsjednika, moraju surađivati. A radi se o području vanjske politike, radi se o području obrambene politike i djelomično sigurnosne politike. Kada govorimo o vanjskoj politici, govorimo o imenovanjima čelnih ljudi, dakle veleposlanika. I to su objektivne stvari koje čekaju zbog ovoga. Bez obzira što kažem, mi koji sa strane to gledamo i slušamo, možemo reći, aha, stil je grozan ili stil nije grozan ili ovo nije primjereno. Premda, kažem, kad razgrnete sve te jezične figure s obje strane, svašta je tu rečeno o čemu bi se dalo raspravljati i što nije potpuno politički relevantno. Pokušava li premijer Plenković kupiti neku bolju političku prošlost kao čovjek koji se ipak relativno nedavno priključio HDZ-u? To je otprilike, čini mi se, ono što je najčešći nazivnik optužbi koje dolaze s Pantovčaka. Da, to je. To ono što dolaze s Pantovčaka je da on upire prstom u premijera da nije autentični HDZ-ovac i da po svom habitusu i ne znam u kakvoj obitelji odrasao da je bio zapravo dio onoga što se kolokvijalno zove crvena buržoazija. Dakle, jedan privilegirani sloj ljudi u socijalizmu koji onda mogu neke stvari koje drugi nisu mogli, pa se tu onda otvara i to pitanje služenja vojske za vrijeme JNA. Mislim, sada naknadno vještačiti, tumačiti je li netko to doista dobio poštedu, a nije treba dobiti. Mislim, ovo ne bi bio prvi takav slučaj, imali ste rasprave oko poštede, ne znam, Donalda Trumpa, isto tako za vojsku, on je dovoljno star da u njegovo vrijeme se još služila vojska u Americi. Isto je bilo upita je li ta pošteda bila baš potrebna ili nije. Ostala su otvorena pitanja i oko Busha mlađeg i tako dalje. Ali kad se vratimo... Ali pazite, uvijek se zapravo se svodilo na istu stvar. Govorilo se, aha, netko je privilegiran i zbog toga je dobio poštedu od neke zapravo javne dužnosti, a služenje vojske je također javna dužnost, a onda se dovodi u pitanje bi li obična osoba također dobila istu vrstu poštede. Dakle, o tome je riječ. Nije sad riječ da netko kopa po nečijoj medicinskoj kartoteci, mislim da bi to zadiralo da definitivno privatnost u intimu i tako dalje, bez obzira što znamo opet iz hrvatskog iskustva da zdravstveno stanje čelnih ljudi u državi nije samo privatno pitanje, naravno. Ne govorimo sad o prošlosti, mislim, kažem, nije za nas relevantno kao državljane i kao građane zdravstveno stanje premijera od prije 30 godina. Naravno da nije. Ali, kažem, u danom trenutku i predsjednik i premijer moraju biti psihofizički sposobni za obavljanje svojih dužnosti. Mislim, mi naravno imamo... Kome ovakav ping-pong više šteti od njih dvojice? Tko tu bere eventualno neke političke bodove i kod koga? Pa mislim, ako ćemo suditi po anketama, HDZ-u i Plenkoviću nije baš previše naštetilo. A do predsjedničkih izbora investima, ohoho, i ne znamo ni kakvi su točno planovi Zorana Milanovića po tom pitanju, tako da ja zapravo ne vidim nekakav veliki bonus niti za jednog, niti za drugog. Samo se postavlja pitanje je li ovo doista pravi forum za to. Odnosno sve te stvari koje možda predsjednik želi da razriješi s premijerom, ne bi li to trebao ipak razrješavati na nekoj drugoj razini. On kaže da su ga ljudi birali zbog njegovog karaktera, to je barem djelomično točno,
da je jezik njegovo najveće oružje, to je također točno. Međutim, ako ovo nije stranačka stvar, a možemo reći da se on je ipak podosta distancirao od svoje bivše stranke, od SDP-a, onda je personalno. Dakle, dalo bi se i na načelnoj razini reći da ovaj tip sukoba je besplodan. Bez obzira što kažem, otvorena su pitanja koja nisu politički irelevantna. Mislim, i na kraju krajeva ova priča oko Knina i oko Gline. Da, ok, mi znamo da HDZ i SDP generalno imaju drugačiji odnos prema politikama prošlosti i prema komemoracijama i to su, mislim, genuina politička pitanja gdje postoje razlike među strankama. Da? Premijer Plenković je u čak tri dijela svoga nastupa kroz dva dana proširio ovu raspravu i napadajući medije, prije svega privatne elektronske medije, optužujući ih de facto za neku vrstu komplota u namjernom nazivanju Davora Filipovića krivim imenom i to imenom Damir, koje je očito za premijera Plenkovića ima posebnu važnost. Koliko je on tu ugrozio neovisnost medija, koliko je izašao iz prihvatljivog okvira za jednog političara koji nastupa s pozicije moći? Da, mislim, ključna je stvar da izabrani politički predstavnici polažu račune nama, građanima, javnosti, pa onda posredno i medijima, jel tako? A ne obrnuto. Dakle, mediji, pogotovo ne komercijalni, dakle, privatni mediji, ne trebaju i ne smiju polagati račune izabrane vlasti. Oni polažu račune zakonodavcu kao i svi mi ostali koji poštuju propise na po kojima djeluju. Ali, mislim, tu stvar prestaje. Kažem, nije ugodno kada se bilo koji političar toliko bavi time da zapravo procjenjuje tko kako prezentira političke događaje. Sad smo vidjeli, gledatelji su inače sada vidjeli, samo da kažem, gledatelji upravo gledaju ovu snimku gdje on, prozivajući kolege s RTL-a i lupkao po njihovom mikrofonu, poslije je to pokušao relativizirati pitanjem da li netko misli da je to boljelo tu spužvicu, ali poruka svakako čini mi se nije bila ugodna kad dolazi od čovjeka koji je u središtu političke moći. Dobro, premijer gura cijelo vrijeme za istu argumentaciju. On smatra da su mediji, ovi komercijalni mediji, da su blagonakloni prema kandidatima lijevog centra ili da njihove nepodopštine će drugačije doživjeti nego njegove, odnosno njegove stranke. Dakle, to je temeljna njegova teza i dojam i zapravo cijeli ovaj napad čini se da ide, ima za cilj da se kao istjera to na čistac. Premda, mislim, kažem, prvenstveno u fokusu izabranih predstavnika, ali ne vlade, nego sabora, bi trebao biti rad javne televizije. Mislim, ona bi onda tu trebala bi definitivno pod povećalom za koji je onda i sabor zapravo i zadužen kroz svoje predstavnike u tijelima koja nadziru rad HRT-a. Interesantno je, međutim, dakle, premijer Plenković poprilično je pazio tih dana da izbjegne spominjati javni servis kada je govorio o tome što zamjera kojem mediju, ali nije bio spreman niti izreći da je to medij na kojem se osjeća ugodno, nego je nastao tu priču potpuno ostaviti po strani. U međuvremenu su, dakle, se nastavili analizirati rezultati diljem zemlje. Jedan od rezultata koji je posebno u fokusu javnosti jest onaj u Varaždinskoj županiji, odnosno pozicija Radomira Čačića nakon što je izgubio mjesto župana. Postavlja se pitanje javno sa više strana što je eventualno Radomir Čačić tražio od Andreja Plenkovića kako bi nastavio podržavati većinu. Istodobno i gospodin Vrkljan kao sada neovisni zastupnik, a nekad izabran na listi Domovinskog pokreta, rekao je da su mu u zadnjih nekoliko dana dva puta pristupali HDZ-ovci, ali da ih je odbio. Predlažem da poslušamo gospodina Vrkljana pa ćemo ga komentirati. Ja sigurno nisam taj koji će pomoći da ta vlast opstane, a koja je loša, koja je korumpirana, koja ima cijeli niz pokazatelja za nepotizam, kriminal. Prema tome, ovo je vlast koja treba završiti svoj mandat, a ne da joj se pomaže da opstane još godinu, dvije dana. Dakle, ne postoji ni jedna situacija u kojoj biste održali ili pomogli uspostaviti vladajuću većinu?
u ovakvim odnosima da bi moja ruka bila presudna, sigurno ne. Zadnji moj kontakt kad je bio s jednom osobom, onda sam pitao komu je dao legitimitet da sa mnom razgovara i tu je završio razgovor zato što on nije htio reći komu je dao legitimitet da sa mnom razgovara, izlično je bilo dalje s moje strane o bilo čemu govoriti. Ali dobro, u kojem smjeru su ti razgovori bili? To je bilo neko ispipavanje? Koje ne znam, vašim... pa ne znam, rekao sam da je razgovor samo je završen bilo, znači... na dvije rečenice. To je bilo jedan put ili dva puta? Dva puta. Dva puta. To je sad nedavno ili u periodu ovom cijelom od kad ste izašli iz Domovinskog pokreta? Zadnji 15 dana. Već kad me spominjete za Miroslava Škoru, on je pozvao imenom, prezmenom Vesnu, Damira ili Davora, više ne znam kako mu je pravo ime, i Škare Vesnu Škare Ožbolt, i pozvao ih imenom, prezmenom da mu pomognu u drugom krugu izbora. Zanimljivo je da se Miroslav Škoro nije prisjetio isto tako stranke koja je ušla u Zagrebački parlament, to je Most, koja jedina od svih tih stranaka nije dio vladajuće strukture koja je zadnjih 20 godina haračila Evropom. To vam isto puno govori o podsvijesti tih desnih stranaka i razlogu zašto ih naši sugrađani nisu prepoznali. Znači, vi iščitavate tu zapravo da su oni za suradnju s HDZ-om u svakom smislu onda? Oni su svi ista stranka, isti interes, ista korupcija, samo se bore oko podjele plijena. Kako doživljavate ovu izjavu gospodina Vrkljana, odnosno njegov vraćanje loptice nakon što je priznao da su mu pristupali HDZ-ovci, iz čega bi se dalo iščitati da su smatrali da je on taj koji bi eventualno mogao uskočiti u vladajuću većinu, to vraćanje loptice i optužba prema bivšim kolegama iz kluba Domovinskog pokreta da su oni ti među kojima eventualno se trebaju tražiti novi čuvari većine? Okay, za početak treba reći da u sadašnjoj konstelaciji snaga i fragmentaciji oporbe u parlamentu ja ne vidim nekakav događaj gdje bi vlada Andreja Plenkovića doista bila srušena u saboru. On će održati neku vrstu svoje većine, bilo s postojećim ljudima, bilo sa nekim novim ljudima. Ovo smo sad čuli od zastupnika Vrkljana, ali mislim, tko kaže da on jedina moguća osoba koja će podržati vladinu većinu? Ima još ljudi koji bi potencijalno mogli dići ruku za tu vladu. Što bi Čačića zadovoljilo? Njegov gradski suparnik Čehok prošli tjedan kaže nam da je Čačiću zapravo važno sačuvati svoje pročelnike i svoje ljude na mjestima u komunalnim poduzećima i da je to razlog zašto se na ovaj način postavlja de facto organizirajući po Čehokovom mišljenju predstavu. Pa mislim, kad razgrnemo priču, u velikom dijelu Hrvatske, tamo gdje su bile ove značajne promjene vlasti, radi se o tome da su građani kazneni netransparentnu korupcijom i aferama opterećenu vlast. I to se dogodilo i u Zagrebu i u Splitu i po Istarskom poluotoku, i to se dogodilo i na sjeveru zemlje. U tom kontekstu, da, mislim, on kao partner vlade, odnosno dio vladine većine, će pokušati zadržati nekakav status quo. On kaže, ok, ne želimo suradnju sa Čehokovima, dobro, ali da, vjerojatno će tražiti nekakve ustupke. Ok, ima tu sad i ovih ustupaka koje se tiču jednostavno transfer novca, javnog novca i sa državne razine za županijske projekte. Znamo da su spominjeni konkretni projekti u županiji. Od željeznice, cesta i slično, to je manje sporno. Vjerojatno upravo je kadrovska politika spornija, ali ako on ne bude previše skup i politički i financijski, to je nešto na što vjerojatno Plenković i HDZ mogu pristati. Spomenuli ste Istru, koliko je ono što se tamo dogodilo potres koji bi mogao ozbiljno ugroziti IDS. Njihov bivši saborski zastupnik Kajin kaže da im ne može više nitko pomoći, pa ni Pustinjak Jakovčić, tako ga je nazvao. S druge strane, Miletić inzistira na tome da je izbor za župana gotov, iako je sveden na 40 glasova razlike, iako je SDP najavio i žalbu Ustavnom sudu. Da, mi trebamo još vidjeti što će biti sa Ustavnim sudom. Načelno nije nemoguće da Ustavni sud onda doista krene drugačijim putem nego DIP i da nakon prebrojavanja svih glasova ili da naloži da se ponovno prebroje svi glasovi, će Ustavni sud svoje mišljenje da naloži da DIP sve prebroja, ne samo dio, premda je većina je prebrojena, to je točno.
Čak i da ostane ovakav rezultat, je ovo dovoljen udarac za IDS. Dakle, ovo jest udarac, pogotovo još onda kad pogledate Pulu i Pazin i još neke druge sredine, Buzet na kraju krajeva, oštetio ih je afera Uljanik, ih oštetila niz drugih afera koje su se naslagale i kod njih vidimo taj fenomen jednostavno srastanja sa državom ili state capture, dakle samo na lokalnoj razini gdje stranka i stranački kadrovi onda su toliko dugo u vlasti da zapravo se gube jasne, transparentne granice između stranke i javnih institucija. Mislim, taj problem smo vidjeli na nacionalnoj razini sa strankama, ovdje ga vidimo baš onako na jednoj mikro razini, ali je onda tu još problematičniji jer se radi o stranci koja u nekim dijelovima Istre doista neprekinuto na vlast 30 desetljeća. Tako da tu onda manjka kontrole, manjka podjela odgovornosti. Koliko je riskantna, problematična, možda čak i direktno štetna odluka DIP-a da se ne ide u dublju analizu izbornog materijala u situaciji u kojoj imate 50.000 glasača, 2.000 nevažećih listića i 40 glasova razlike. Koliko to potencijalno može biti štetno i za imidž, u krajnjoj liniji i gospodina Miletića, i za imidž Državnog izbornog povjerenstva, da se odbija rasvijetliti situacija do kraja. Naprimjer, jedan od najvećih prigovora SDP-a koji nije uvažen je taj da su oni tražili da se provjere ne samo listići koji su zaokruženi, nego i popisi ljudi koji su navodno izlazili na izbore, jer oni tvrde da postoje primjeri gdje su navodno glasali ljudi koji fizički nisu bili u Hrvatskoj. Da, pazite, mi smo imali niz i optužbi i problema, pa i dokazanih situacija gdje se nepoštenim načinom htjelo mijenjati izborni rezultat i gdje zapravo imate izborne prijevare. Mi smo te probleme imali u ranim fazama više stranačija. Međutim, kroz godine, i to potvrđuju i vanjski pokazatelji OSS-a i Vijeća Europe, pogotovo kad se usporedimo čak sa nekim jako starim demokracijama poput Američke, u Hrvatskoj izbori zapravo funkcioniraju jako, jako dobro. I onda je jako loše da ovakva jedna situacija nabaci ljagu na cijeli izborni proces i bilo bi, kažem, puno mudrije da je DIP preko idemo odmah sve provjeriti. I tu se ne radi da DIP je onda stao na stranu jednog od kandidata. Dakle, mislim, kažem, možda nakon cijele priče ta IDS-ova pobjeda bude potpuno čista. Mislim, ili možda i jača. Ili je možda i jača, da kažem, mislim, to nitko ne može prejudicirati. Ali prvo, zato što ima puno tih primjedbi, s druge strane je tanka razlika. Ono što ne bi bilo loše da se uvede praksa da se automatski ide u prebrojavanje kada razlika među dva kandidata bude izrazito mala. Takve situacije postoje, to recimo u Americi, postoje automatski se kaže kod kojeg broja ili postotka razlike se automatski ide u prebrojavanje. To će možda malo poskupiti i malo usporiti sam izborni proces, ali to je cijena koju treba platiti kako bismo svi i građani i svi ti akteri koji se natječu onda bili sigurni da ono što se na kraju kaže da je konačni rezultat, da je doista i legitimno. Gospodine Raos, hvala vam na ovoj analizi. Višeslav Raos sa Fakulteta političkih znanosti bio je moj prvi današnji gost. Lijep pozdrav. Ostanite i dalje s nama u nastavku. Fokusiramo se na ono što očekuje Zagreb i Zagrebačku gradsku upravu u tjednima i mjesecima koji su pred nama. Je li doista Zagreb u predstečajnoj situaciji i što su onda potezi koje će morati brzo vući Tomislav Tomašević i njegovi suradnici? Sve su to pitanja za mog sljedećeg gosta, Danka Sučevića, stručnjaka za krizni menadžment.